Prije svega, postigli smo dogovor o novom kolektivnom ugovoru i u Zagrebačkom holdingu i u ZET-u. Znači, imali smo situaciju, proces mirenja u Zagrebačkom holdingu, međutim, u isto vrijeme smo pregovarali o dodatku na postojeći kolektivni ugovor u ZET-u, tako da su ta dva procesa, budući da oba dva procesa imaju utjecaj na gradski proračun, direktno ili indirektno, htjeli smo ih imati na jednom mjestu, i zato smo danas imali te razgovore s jedne strane od gradske uprave, uprava poduzeća Zagrebačkog holdinga i ZET-a, s druge strane predstavnika sindikata i u ZET-u i u Zagrebačkom holdingu. Mirenje znači bi danas trebalo završiti, znači u Zagrebačkom holdingu, a ovaj proces u ZET-u zapravo isto tako danas završen. U roku od tjedan dana se očekuje da potpišemo novi kolektivni ugovor koji će vrijediti za sljedeće 3 godine. Znači, iz te perspektive, da malo još dam konteksta, kolektivni ugovori su na snazi i u ZET-u i u Zagrebačkom holdingu, međutim ističu krajem ove godine, tako da smo ove pregovore ne imali više samo oko dodatka zbog inflacije i svih okolnosti na postojeći kolektivni ugovor, nego smo htjeli raspravljati odmah o kolektivnom ugovoru, mi bar iz gradske uprave, za sljedeće 3 godine. To se prvenstveno odnosi na nekakve bruto i neto iznose, neoporezive dijelove, i evo cijelu tu priču smo sad uspjeli usuglasiti. Dogovorili smo se i o rokovima, znači vezano za reorganizaciju i sistematizaciju, kao i od kada stupa osnovica i svi ostali materijalni troškovi na snagu. Danas, iza 17 sati, imamo sastanak vezano u Zagrebački holding, vezano za mirenje, i bit će zaustavljen proces mirenja, odnosno zaključit ćemo da je on uspješno okončen. To je najkraćoj mogućoj crti bilo to. Riječ je o kompromisu, jer ako vodite socijalni dijalog u dobroj mjeri, ne može ni jedno sam dobiti sve. Ali s druge strane, razumni smo ljudi i jasno nam je koji je kontekst, i zato je do dogovora došlo. Vidjeli ste i danas sami da je trajao satima i danas, pa smo morali kasniti sa konferencijom za medije. Međutim, ono što je isto tako promijenjena okolnost, s obzirom na jučer, je da smo isto tako išli ne u dodatak na postojeći kolektivni ugovor, nego na kolektivni ugovor na sljedeće 3 godine. Tako da to je bio novi moment, jer sindikati isto tako, a povećali smo paket što se tiče sistematizacije, i to je bio novi moment jer sindikati se trebali konzultirati. Je li vas ipak na neki način prepao taj štrajk koji se spominjao? Ne. Ja sam to danas rekao na sastanku, da to nije, ako se treba dogoditi, dogodit će se. Znači, mi ne možemo ići u situaciju da ugrožavamo firmu i opstojnost gradskih financija i da pristajemo apsolutno na sve. A s druge strane, mislim da itekako smo napravili ogroman iskorak koji smo svjesni da je potrebno napraviti kako bi unaprijedili materijalne uvjete rada, jer rekao sam već koji su i kontekst. Inflacija i to da sistematizacija nije mijenjana 20 godina, i to je doista nevjerojatna sramota. To stvarno je sramota. I tu, evo, sad smo opet u partnerskom odnosu, znači ne može se promijeniti sistematizacija bez, znači, suglasja i uprave i sindikata, i, znači, uprave i gradskih poduzeća i sindikata. Imamo vrlo kratak rok, od mjesec dana, da riješimo nešto što se 20 godina nije riješilo. Tako da je to sljedeći novi izazov nakon ovog današnjeg postignutog dogovora. Ovo sve drugo je usuglašeno, a sistematizaciju treba napraviti. Rekao sam već, oko 60 milijuna kuna na razini holdinga je osigurano za to, prvenstveno ono što su radnici Čistoće tražili, a to su koeficijenti, će biti prihvaćeno, i treba vidjeti, ali to onda ima reperkusije na cijeli zapravo Zagrebački holding, i zato to je taj nešto veći iznos. Koliko je taj proces pregovora dugo trajao, znate da smo i ovaj vikend iskoristili da bi došli do nekakvog rješenja koje je prihvatilo za sve, i mogu reći da, naravno, već je to sve izrečeno, da je postao određeni kompromis, ali da možemo biti djelomično zadovoljni s ovim što smo postigli. Tako će isto reći i radnici? Pa vjerujem da, da. Mi imamo sad u 1 sat, imamo sastanak sa radnicima. Ono što je nešto novo, to je da smo uključili 5 radnika koji će sudjelovati u pregovorima oko sistematizacije. Evo sad će danas biti inicijalni sastanak, i ja vjerujem da ćemo vaši radnici biti zadovoljni. Ovo što kažete na poskupljenje, da bi neke usluge u gradu Zagrebu mogu da se mene pitati kako to, kako da će građani zapravo plaćati te dodatke i osnovice. Nemojte mene pitati za poskupljenje, ne znam. Znači, ako smo već godinu i pol držali holding iznad vode, ako smo morali podijeliti 700 otkaza, znači nema šanse da ćemo ući u bilo kakve dogovore koje bi dovelo do stečaja holdinga, niti je to ikom u interesu, uključujući radnike i sindikate.
Znači, za sad nije upitna likvidnost? Ne.